Poštovani gledatelj, lijep vam pozdrav sa glavnog gradskog trga u Livnu. Advent u Livnu doista posjećuje veliki broj ljudi, ali večeras su ljudi napunili ovaj trg s posebnom namjerom. Naime, udruga Puž djece s poteškoćama u razvoju, ali i odraslih, organizirala je humanitarno paljenje lampiona, sve kako bi pomogli svoju udrugu, kako bi i djeca s poteškoćama u razvoju nekako veselom raspoloženju dočekala Božić i božićne blagdane. Dominik, jesi ti svoj lampion upalio? Jesam. I jesi gledao kako odlazi? Jesam, baš je lijepo bilo i opet jako nasadio. Jesi sretan što je došao tako veliki broj ljudi podržati grupu Puž, udrugu Puž? Je. Baš mi draga, svi pozdravljam, sve ime, cijelu udrugu Puž i čitavu familiju pozdravljam svoj. A što ti najviše voliš raditi s Pužićima? Sva što organizirate, što je tebi nešto najdraže evo što se odvija u vašoj grupi? Druženje, uvodanje po kafanama i svašta nešto, druženje, ovako izvlačenje paketa i to mi je najbolje s njima. Pa ti si onda društven tip, tebe treba izvoditi ovako među ljude da se družite. Je. Bravo. Mario, jesi ti upalio svoj lampion? Jesam, baš mi je super bilo. A što ti najviše voliš raditi u Pužićima? Pa raditi prijateljima nešto ono, to se radi. Dominik mi je rekao da on najviše voli druženje, je li ti voliš družiti se s njima? Da, volim. Drago mi je što danas palimo balone i dođete u drugu pridružite nam te na domljenku. Bravo! Jel ti se sviđa danas kako ste lampione palili? Je. I šta voliš sve raditi u udruzi? Volim svašta raditi. Družiti se s prijateljima? Aha. Bravo. Jel ti lijepo danas doći ovako malo se s ljudima družiti na trgu? Je. Bila sam s načelnikom Darkom Čolićem. I što ti je rekao gradonačelnik? Rekao je da će biti super balon paliti. Je li gradonačelnik zapalio balon? Je li pustio da ide u nebo? Je. A bravo. Je li ti lijepo ovdje na trgu danas? Da, mi smo to organizirali na trgu Kralja Tomislava u Livnu. Pijone i vino. I tako smo mi tu dali tu, evo, prvo zanimo tu, znači, tu izdjevo danas, tako. Volonterska radost i ljubaznost mijenjaju svijet na bolje. Važno je naglasiti da apsolutno sve čine besplatno i iz čiste ljubavi i tako svojim nesebičnim djelima šire ljubav i pomažu onima kojima je to najpotrebnije. Evo Tejice, ti si ovdje sa svojom prijateljicom iz udruge Puž. Koliko ti znači družiti se i raditi s djecom u udruzi? Pa ovo je moja najbolja prijateljica i to je jedno ogromno i iskreno prijateljstvo i to je jedno bogatstvo volontiranja. Evo palili ste danas lampione. Otkud ideja da se lampioni pale i s kojim ciljem? Pa evo nastojimo svakako svaki događaj obilježiti nekako svake godine na drugačiji način. Ove godine smo Međunarodni dan volontera i Međunarodni dan osoba s invaliditetom obilježili na način da smo palili i puštali lampione. Čisto da se osobe s invaliditetom što više socijaliziraju i da su u društvu. Jeste li zadovoljni koliko je ljudi pristupilo evo, i upalilo svoje lampione za djecu? Naravno, povijek smo zadovoljni i zahvalni našim sugrađanima na podršci i na njihovom odazivu svim događajima koje organiziramo. Ja sam volontirao drugi Puž, pa trudimo se u biti što više toga radicima. Od nekih radionica pa čak do nekih sportskih događaja, da izlaze kino. Evo, danas su lampioni došli na red, povodom obilježavanja Dana invalida i Dana volontera. Djeca vole izaći ovako među ljude, čini mi se da su dosta veseli kada se susretnu s nekim. Pa u biti da, ta socijalizacija ko što je bitna nama i njima je. Pa se trudimo što više naći neke nogometne, košarku, neke utakmice popratiti, kino, na kave, da se što više u biti druže naravno, kao i svi normalni ostali ljudi. Jeste li zadovoljni odazivom ljudi evo na ovakve akcije? Pa prezadovoljni. I večeras smo se iznenadili, iako je dosta hladno, da je jako, jako puno ljudi došlo. Danas obilježavamo Međunarodni dan osoba sa invaliditetom i Međunarodni dan volontera. Mi to uvijek spojimo ono dva u jedan. Djeca su doista vesela kad izađu među ljude. Što ih to čini veselim? Rekli su mi Mario i Dominik da vole druženje.
Pa naravno, i oni su kao i svi mi društveno biće i da vole društvo, i onda kad imaju ovakvu priliku izići, evo mi i radimo na tome da što više napravimo aktivnosti, da su što više među vršnjacima i da se što više druže, jer to njih stvarno čini sretnim i zadovoljnim, kao i sve nas u stvari. A kako ste dobili ideju za paljenje lampiona, jer vidim da su se građani baš onako rado odazvali ovome? Pa eto, do sada niko nije to napravio, pa se naša jedna vrijedna član sjetio, gospođa Natoša Kalfić, da bi bilo to super da bi nabavimo lampione i da to napravimo, nešto što do sada niko nije napravio, i nadali smo se ovako da će biti zanimljivo i hvala Bogu uspjeli smo u tom. Prihodi idu naravno, vjerujem, za izgradnju novoga, nove prostorije. Da, no, mi sve što sad radimo i što skupljamo, sve ide u tu svrhu da napravimo taj svoj centar, pa ako Bog da, bit će ga. Za ovakve aktivnosti bit će. Lampion želja je predivan način da izrazimo svoje želje i snove, a naša poruka za Lampion želja bi bila: neka vaše želje lete visoko i ostvare se sa svakim sjajem lampiona.